Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem što ste se odazvali u velikom broju na tiskovnu konferenciju Hrvatske stranke prava, a koju će voditi predsjednik stranke gospodin Danijel Srb sa sljedećim temama. Prva tema jest dogovor vlade i bankara, druga tema položaj i uloga Državnog odvjetništva Republike Hrvatske u predizbornoj kampanji i treća tema aktualna politička situacija u Republici Hrvatskoj. Gospodine predsjedniče, izvolite. Hvala lijepo. Lijep pozdrav svima. Hvala na dolasku na ovu konferenciju za novinare. Ona je prva nakon što je, vjerujem, većina došla sa godišnjih odmora. Možda još nije ovako politička arena otvorena u punom smislu, ali upravo zbog toga smatram da je ovo prilika prokomentirati neke događaje koji su posljednjih dana bili najznačajniji u Hrvatskoj. Prije svega to je dogovor vlade i bankara kojima se željelo pomoći svim ljudima koji imaju podignute kredite, stambene kredite prije svega u švicarskim francima, a koji su počeli upravo zbog tečajnih razlika iznimno opterećivati stanovništvo. Što se tiče ovog dogovora, ja bih ga prokomentirao sljedećim riječima. Tresla se brda, rodio se miš. Praktično, ovakav dogovor nije osigurao ništa. On će stupiti na snagu nakon listopada, kada ljudi koji imaju podignute kredite u švicarskim francima zatraže od banke primjenu ovog dogovora, te bi im tek potom rate bile moguće umanjene na razinu kada je franak vrijedio manje od 5,8 kuna, odnosno do 5,8 kuna. Što, ukoliko do tada se tečaj promijeni, ispadne ispod 5,8 kuna, mnogi će dužnici odahnuti, ali praktično to će znači da cijeli ovaj dogovor nema smisla. S druge strane, samo onaj viši iznos od 5,8 kuna koji se pojavi kao obveza postaje novi kredit. Da bi se zapravo moglo cijeli proces realizirati, potrebno je promijeniti neke druge zakone. Znamo da će Sabor započeti s radom u drugoj polovici rujna, što znači dakle tek nakon stupanja na snagu i tih zakona moguće je u potpunosti primijeniti odredbe iz ovog sporazuma Vlade Republike Hrvatske i bankara. Ali upravo ovo pitanje s problemom tečajnih razlika, naglim rastom vrijednosti švicarskog franka, zapravo potiče na jednu drugu raspravu koju smatram da je za Hrvatsku iznimno značajna. A to je pitanje kako će funkcionirati Hrvatska u Europskoj uniji kada ovakvi događaji, kao što je jedna tečajna razlika, izazovu toliko problema u Hrvatskoj, jer se radi o stvarima na koje mi utjecati ne možemo. Mi u Europskoj uniji nećemo uopće moći utjecati na politiku razvoja vlastitog gospodarstva, odnosno, kako je to rekao jedan istaknuti hrvatski ekonomist, imat ćemo manje stupnjeva slobode u utjecaju na razvoj vlastitog gospodarstva nego što to imamo sami, a upravo situacija u mediteranskim zemljama članicama Europske unije, koje imaju puno sličniju strukturu gospodarstva nego one sjevernoeuropske, upozorava na potrebu da Republika Hrvatska dobro razmisli i napravi jednu procjenu mogućnosti razvoja vlastitog gospodarstva nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Drugo što bih želio danas prokomentirati je pitanje položaja i utjecaja Državnog odvjetništva Republike Hrvatske u predizbornoj kampanji. Ja sam već prije 2 tjedna najavio i rekao, u svakoj predizbornoj kampanji, odnosno u periodu koji prethodi predizbornim kampanjama, podižu se optužnice protiv vrha JNA, političkog vrha Miloševićeve Srbije i sl. To su optužnice koje nikad ne završe niti procesom, niti osuđujućim presudama. Ja u ovom trenutku postavljam pitanje, je li ovo jučerašnje podizanje optužnice protiv zapovjednika Manjača 20 godina nakon što je logor u Manjači formiran, zapravo rezultat nerada u Državnom odvjetništvu ili
ciljanja zapravo perioda koji prethodi samim izborima, kako bi se stvorio dojam da država kažnjava odgovorne osobe za brojne zločine počinjene u Domovinskom ratu. 20 godina je prethod. 20 godina pokazuje da se u državnom odvjetništvu nije do sad imalo namjeru zapravo podizati takve optužnice. Ili se radi zapravo o ciljanim procesima kojima se želi uvijek pred izbore stvoriti jedan takav dojam. Oni koji jedino mogu odahnuti u ovoj situaciji su hrvatski branitelji, jer sam uvjeren da od sada do 4. prosinca kada se održavaju izbori, bit će na njih smanjen pritisak. Ali s druge strane, ja postavljam pitanje Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske. Što je sa brojnim procesima protiv Veljka Kadijevića, Blagoja Adžića i drugih, za koje su se jednako tako podizale optužnice kao u ovom slučaju, a nisu rezultirale nikakvim osuđujućim presudama? Onda se dogodi, naravno kao i u slučaju nakon uhićenja Gorana Hadžića i Ratka Mladića, da Hrvatska odjednom počinje tražiti od Haškog suda izručenje zbog odgovornosti za zlodjela učinjena u Domovinskom ratu u Republici Hrvatskoj. Što se do sad čekalo? Što se do sad učinilo? Zašto ti procesi nisu protegnuti, provedeni kad je bilo za to vrijeme? Ili je doista namjera samo predizborna? Naravno, to otvara još jedno pitanje. Otvara pitanje utjecaja politike na Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, koje treba biti neovisno političko tijelo. Ja ću još jednom reći. Prije 2 tjedna sam najavio ovakva podizanja optužnice. To je sad počelo. Vjerojatno će biti još jedno ili 2 koji ima isključivo promidžbeni karakter, a bez stvarnih namjera da se počinitelji razlikuju. Da postoje namjere kažnjavanja počinitelja, onda bi mi imali provedene procese protiv odgovornih, primjerice za pokolj u Borovu selu, hrvatskih redarstvenika, a nažalost nemamo provedene procese, nemamo osuđene osobe, nemamo traženja izručenja tih osoba ukoliko se nalaze izvan Republike Hrvatske. A ja pitam zašto? Kako je to moguće? Je li moguće da hrvatski policajci nisu si dali truda pronaći odgovorne osobe koje su poklali njihove kolege? Ne vjerujem. Ne vjerujem. Siguran sam da su hrvatski policajci učinili sve što u njihovoj moći. Ali ako je tako, onda se postavlja pitanje, a gdje su uhićeni? Nema ih. Što znači da postoji iza toga određena politička volja da se takvi procesi ne provedu. Jer da postoji, država bi osnovala i posebne službe i posebna pravosudna tijela koje bi takve zločince privela pravdi. 20 godina je prošlo od Domovinskog rata. Mi danas imamo situaciju da se događaji iz Domovinskog rata koriste, u promidžbene predizborne stvari. Što je nedopustivo? I što osuđuje? I što sam i najavio u konačnici da će se dogoditi? I dopustite još nešto kao treću temu, a to je sukob između ministra Jandrokovića i predsjednika Josipovića, koji je isto tako događaj predizbornog karaktera. Bilo je najavljeno i od političkih analitičara i od ljudi iz politike da će upravo dio predizborne strategije biti izazivanje sukoba između vlade i predsjednika Republike. Ali ono što je neprihvatljivo u tom sukobu, što smatram da se mora prepoznati i osuditi, je korištenje državnih pozicija radi stvaranja sukoba i političke promidžbe koji u konačnici štete ugledu Republike Hrvatske. To je nedopustivo i to nije državničko ponašanje. To treba prepoznati, to treba osuditi. Dakle, ne mogu se u Hrvatskoj povlačiti potezi koji štete ugledu Republike Hrvatske zbog toga da bi se stvorio dojam određenog sukoba i kako bi se prosto pokušali pridobiti birači. Onaj ko to čini nema pravo na uzrečicu sve za Hrvatsku izvršnu. Hvala lijepo. Imali možda nekih pitanja?